Dobar večer svima, sve vas srdačno pozdravljam, bilo vas u dvorani, bilo oni koji nas prate putem live streama. Iznimno nam je zadovoljstvo što vas evo u vrlo kratko vremenu možemo pozdraviti u ovako velikom broju. To je jedan stvarno veliki pokazatelj da se i u našem gradu i našoj biskupi zaista ima potrebe i želje i sluha raspravljati o važnim temama za naše društvo. Kad spominjemo New Age, što je ujedno i tema ove naše tribine, prvo što pomislimo je na jedan duhovni pokret, na jednu duhovnu stvarnost koja se pojavila od zadnja 3 desetljeća na području zapadnih zemalja. Često puta mi zapravo ni sami ne znamo što se sve krije pod tim pojmom, koje stvari se vežu, koje se pravedno ili nepravedno vežu uz njih, da li one idu uz naše svjetonazore, da li se one vežu za kršćanstvo ili su u kontradikciji s njime. Evo, meni je drago da večeras mogu pozdraviti s nama našega gosta predavača, fra Josipa Blaževića, koji je zaista na području Hrvatske jedan od najvećih poznavatelja te tematike, bavio se dugi niz godina s njome, izdao je mnoge knjige, mnoge članke, bio gost mnogih tribina i emisija i evo odlučio odvojiti vremena i posvetiti večeras tribinu vama i s vama zajedno promišljati o ovoj važnoj temi. Ja ću sada prepustiti riječ fra Josipu, a nakon toga ćete vi imati mogućnosti postavljati pitanja, pa evo ukoliko vam se neko pitanje rodi, vi ga ostavite za kasnije kada ćete imati mogućnost postaviti. Evo, pozdravljam fra Josipa i molim da ga pozdravite jednim pljeskom. Hvala lijepa i lijep pozdrav svima. Pljesak radio ostavite za kraj, možda se razočarate, čekajte malo. Pozdravljam preuzvišenog oca biskupa, kolege svećenike, časne sestre, sve vas, drage Dubrovčanke i Dubrovčani. Veseli me što mogu večer provesti s vama u društvu i nastojat ću evo u ovome vremenu koje mi na raspolaganju predstaviti ono osnovno o New Age-u, da dobijete jedan pregled o korijenima, o povijesti i o nekim aktualnim strujanjima. Nije to sustavan prikaz, ali mislim dovoljan da možete neku sliku sastaviti, a u diskusiji možemo temu produbiti. Pokojni biskup Čiril Kos je govorio za nama budućim propovjednicima, kad sam bio bogoslov, još se sjećam toga, za uspjeh propovjedi potrebne su 3 stvari. Kaže, najprije stani visoko da te svi vide, drugo, govori glasno da te svi čuju i treće, budi kratak da te svi vole. Ja se nadam da sam stao dovoljno visoko, da će me ovi tamo u kadar staviti. Druga stvar, da me svi čujete i nastojat ću koliko je moguće biti i kratak, odnosno sažet u ovome što ću reći. Prva stvar, kad govorimo dakle, o New Age-u, želio bih vas uvesti malo u aktualnu situaciju u kojoj živimo. Za vrijeme jednog ljeta boravio sam u Njemačkoj kroz mjesec dana i tamo sam susreo jednog našega staroga fratra koji je u samostanu živio, pater Beno se zvao, imao je preko 90 godina i uvijek je išao u habitu i kad bi u grad izlazio bi u habitu. I tog popodneva, ostao sam sam u samostanu, on je izašao u grad i tog popodneva pokucao je na vrata netko, otvorio sam i pojavio se dotični pater Beno u habitu zajedno s jednim našim župljaninom koji ga je dopratio i pita pater Beno, znate li vi tko sam ja? Bio sam iznenađen. Kakvo pitanje? Ručali smo skupa. Rekao, znam. A pita, znate li kako se zovem? Rekao, znam. Pater Beno, a stanujem li ja tu kod vas? Rekao, stanujete. A hoćete li mi pokazati moju sobu? I onda sam ga odveo u njegovu sobu. Što se dogodilo? Dogodila se na trenutak staračka demencija. Čovjeku se izbrisalo pamćenje. Otišao je u grad i zatekao se u neugodnoj situaciji. Nije znao tko je, kako se zove, odakle je pošao, kamo treba doći i kamo se treba vratiti. Ovo je zapravo jedna samo slika, jedna ilustracija kojom se želim poslužiti da bih predstavio stanje naše Europe danas.
nastala jedna demencija, jedno brisanje memorije i to uporno potiskivanje kršćanskih korijena. I danas je puno kršćana koji žive nesvjesni svoga identiteta. Ljudi koji su zaboravili svoj identitet, svoje kršćanske korijene i posljedica toga je da je puno danas kršćana koji ne znaju zašto žive. Ne znaju koji je smisao života. To vam je kao kad čovjek koji nikamo ne ide, dođe na neko raskrižje, ima oznake, ali njemu je svaka jednaka jer ne zna kamo treba doći. I taj fenomen koji je opće rasprostranjen, znate da i Ustav Evropske unije nije ušla definicija, odnosno nije spomenuto kršćanstvo. Europa se stidi kršćanskih korijena. Dakle, posljedica toga je i takozvani duhovni nomadizam. Mnogi lutaju. Dakle, nomadi. Nomadi su ljudi koji nemaju domovinu, nego su uvijek na putu. Abraham, odnosno Izrael je bio najprije nomadski narod kad ga je Bog pozvao iz Ura Kaldejskoga da krene u obećanu zemlju. Do tada je to bio lutalački narod, ali kad mu se Bog objavio, Abram dobiva novo ime Abraham, otkriva novi identitet i kreće u obećanu zemlju. I tek kad čovjek susretne Boga i kad se otvori iskustvu susreta sa živim Bogom, on dobiva novi identitet, njegov život dobiva smisao. A pošto smo u vremenu i u svijetu u kojem je došlo do brisanja memorije, nastaje fenomen lutalaštva, nomadstva i današnja Europa, a iz Europe ne isključujem i nas u Hrvatskoj, sve više traga za nekim identitetom, ali ne više u kršćanskoj tradiciji, ne više u monoteističkim religijama, nego daleko izvan kršćanske tradicije. To je situacija svijeta u kojoj se trenutno nalazimo, kako biste bolje razumjeli ono što se odvija na široj globalnoj razini, čega nismo ni mi lišeni kao novopridošla zemlja u Europsku uniju, ali i prije nego smo mi de facto ušli u Europsku uniju, ti su trendovi zahvatili Hrvatsku. Kad govorimo o New Age-u, novom dobu, novoj paradigmi koja se nameće i koja je već postala dio našega mentaliteta, često ljudi ne prepoznaju korijene. Odakle ona crpi svoje ideje. Na ovoj schemi možete vidjeti samo ono najosnovnije što vam je potrebno da biste rekonstruirali ono što se naziva nova paradigma. Prije svega, New Age uzima neke elemente iz židovstva i kršćanstva. Dakle, to su pojmovi koji mnoge zavaravaju jer su kršćanski, judeokršćanski, ali je njima značenje promijenjeno. Nije to više kršćansko značenje. U New Age se često spominje Isus Krist, ali to nije biblijski Krist, to nije Krist crkve. To je samo jedan od prosvjetljenih učitelja, jedan od reinkarniranih, jedan od bodhisattvi, jedan koji od uzašlih majstora, jedan koji nas vodi na put prosvjetljenja. Dakle, kršćanska terminologija koja upućuje da se radi na jednu povijesnu osobu koja je temelj kršćanske vjere, ali iza te terminologije skriva se sasvim drugo, odnosno nekršćansko značenje. Zatim se susrećemo sa sekulariziranom znanošću, odnosno sve više različitih New Age pokreta referiraju se na različite znanstvene spoznaje i u tom smislu oni se predstavljaju pseudoznanstveno. Najčešće je to kvantna fizika, tu imamo Fritjofa Capru, fizičara, sa njegovom glasovitom knjigom Tao fizike, ali i brojne druge, pa se susreće i pitanje Kirlianove fotografije i svega ostaloga, čemu se pokušava dati znanstveno ruho. Zatim susrećemo se sa gnozom, krivovjerima i ezoterijom. Dakle, to su stvari kroz povijest crkve koje smo susretali i od kojih se crkva ogradila, koje je crkva odbacila, to su različita ekleziološka krivovjerja, kristološka krivovjerja i ostala. Međutim, danas su ona podgrijana, popularizirana
i nikada nisu učinjena popularnijima nego danas. Recimo, pitanje nekih romana koji su danas ekranizirani pa su predstavljeni u obliku filmova, uzeli su jako puno maha i proširili neka krivovjerja, na primjer celestinska proročanstva. Celestinska proročanstva Jamesa Redfielda ne predstavljaju ništa drugo nego populariziranu gnozu. Kardinal u tim romanima koji progoni gnostike sa njihovih 9 uvida, kasnije 10, zapravo je reinterpretacija stvarne povijesti. Kada je crkva bila progonjena i skrivala se, dakle bježala, sad je napravljena inverzija, reinterpretacija povijesti, gnostici su progonjeni od crkve. Dakle, priča povijesna je ista, samo preokrenute uloge. Zatim susrećemo se sa međugeneracijskim konfliktom. Godina 68. nastavljena je glasoviti muzikl Kosa. Također se susrećemo seksualna revolucija, koja posebno tu je pitanje i Kinsleya i ove cijele afere o seksualnom odgoju koja je tu povezana. Malo je poznato da je i Aleister Crowley, otac modernog sotonizma, u sva ta učenja upleten, jer je mnogima bio nadahnuće i sam Kinsley je bio u Engleskoj, dakle u hramu Teleme, Crowleyevom centru, u kojemu je došao iskazati poštovanje ocu pretjeranog liberalizma. S druge strane, isto tako se susrećemo i sa činjenicom da je Crowleyev učenik bio i savjetnik Adolfa Hitlera. Sve su te nekako stvari tijesno povezane. I po prvi puta susrećemo se s prodorom istočnjačkih religija na zapad. Početak je bio možemo govoriti i o ranijem početku, ali ovdje kada je to najsnažnije došlo do izražaja, to je 1893. Kada je na svjetski parlament religije u Chicago bio pozvan Swami Vivekananda, koji je predstavio, odnosno pozdravio predstavnike svih religija u ime hinduizma, kao najstarije religije na svijetu i kao majke svih drugih religija. I od tada do danas hinduizam se ne prestaje nametati kao jedna superiornija religija koja je iznjedrila sve druge religije, koja u sebe može apsorbirati sve druge religije i u tom smislu sve više tih učitelja koji pokušavaju hinduizam predstaviti znanstveno. Najočitiji je primjer zapravo joga, koja se na zapadu više ne predstavlja kao tehnika spasanja, što je ona u biti u hinduizmu, nego se predstavlja kao tehnika, znanstvena tehnika za postizanje zdravlja. A to u Indiji nema zapravo nikakvu vrijednost. Kratko ću, dakle, samo spomenuti da ideje New Age-a danas se najviše šire zapravo putem literature i različitih filmova, te različitih radionica, različitih, dakle, iscijelitelja, različitih seminara, putem kojih ljudi ulaze zainteresirani bilo za postizanje zdravlja, bilo za ubrzani razvoj, takozvani holistički razvoj osobe. Literatura New Age-a, dakle, nije mi moguće analizirati je brojne autore, kojih je jako puno, ali ću spomenuti barem jedan primjer da vam ilustriram o čemu se konkretno radi. Recimo, pitanje Paula Coelha i njegovog romana Na obali rijeke Piedre sjela sam i plakala. U tom romanu glavni junak, dakle samo jedan primjer, jest sjemeništarac katoličke crkve. I on razgovara s jednom djevojkom o bezgrešnom začeću blažene djevice Marije. Kaže kako je to njezino djevičanstvo treba shvatiti ne doslovno, nego na jedan metaforički način. Ona je poput Šekinah u židovstvu, poput majke Ge u poganstvu. I nakon toga preslobodnog razgovora, recimo tako, njih dvoje, kaže Roman, imaju spolni odnos. I na kraju
stoji zapisano da je to bilo 8. prosinca. Znamo da je 8. prosinca blagdan bezgrešne, dogma o bezgrešnom začeću blažene djevice Marije. Dakle, ovdje možemo vidjeti, ne radi se o jednoj književnoj vrsti, ne radi se o fikciji, nego se radi doista o autoru koji sustavno razara kršćanske dogme i moral. I zato je taj autor u masonskim časopisima vrlo hvaljen, zato su mu sva vrata otvorena, mediji ga na sva usta uzdižu i gdje god dođe, dakle, postaje jako popularan. Ostale autore nećemo obrađivati, ali ih je jako puno. Kratko vam želim predstaviti povijest New Age-a. Prije svega treba znati da New Age nije nastao u Americi, kako se misli, nego je nastao upravo u Europi. I korijene mu možemo pratiti od 1900. godine, kada je u Švicarskoj osnovan prvi centar New Age-a, Monteverita. Kao što imamo goru blaženstava u kršćanstvu, kao temelj kršćanske novosti, ovdje se nalazi jedna druga gora, Monteverita, kao pandan, gora istine, 1900. godina, za čije podizanje su teozofi dali 50.000 franaka. Dakle, teozofska organizacija, teozofsko društvo, koje je po sebi brojčano vrlo beznačajno. Ali to je društvo okultnog karaktera iznjedrilo najveći dio današnjih ideja koje možemo staviti u okvir New Age-a. Dakle, ovdje je jedan dokument kojeg su potpisali, koji postoji, u kojemu stoji da su, dakle, izdali 50.000 franaka za podizanje ovoga centra. Na ovome samome žigu možete vidjeti glavna obilježja sinkretistička ovoga pokreta teozofije. Prije svega ovdje je zmija koja grize svoj vlastiti rep, simbol gnoze, tajnih znanja i reinkarnacije. Gore na vrhu se nalazi Om, dakle hinduistička mantra, u sredini vidite zaokružena svastika, također preuzeta iz hinduizma. I dolje piše da nema religije iznad istine. Dakle, ne može se prihvatiti niti vjerovati u nešto što bi na bilo koji način, bilo koja religija naučavala, a da razum ne može shvatiti. 3 su osnovna načela koja promiče teozofija. Prvo je stvaranje jezgre, univerzalnog bratstva među svim ljudima. Drugo, komparativni studij religije, znanosti i filozofije. I treće je istraživanje neobjašnjivih i neotkrivenih zakona prirode i latentnih moći u čovjeku. Dakle, to je ono što spada u područje okultnoga, što će kasnije dijelom preuzeti i suvremena parapsihologija, istražujući, dakle, neka granična područja, ali joj se može prigovoriti da često puta ne pravi razliku između okultnih fenomena i fenomena koji su vezani uz život svetaca. Pa to prouzroči često puta pomutnju i ljudi iste stvari, na primjer levitaciju kod svetaca ili u različitim tehnikama sidi moći ili kod okultnih fenomena svrstavaju u istu kategoriju. Nakon smrti osnivačice Helene Petrovne Blavatsky, ruskinje i okulta, kormilo preuzimani Besant i za vrijeme njezinog života ona proglašava jednog dječaka, Indica, Krishnamurtija, inkarnacijom, reinkarnacijom Isusa Krista koji se ponovno vratio. Tada je u čelu njemačkog teozofskog društva bio Rudolf Steiner, koji to nije mogao prihvatiti i on se odvaja od teozofskog društva i osniva antropozofsko društvo. Antropozofsko društvo također spada u okultne organizacije, ali je on pokušao okultnim fenomenima dati pseudo-znanstvenu interpretaciju. Pa ćemo kod njega susresti literaturu kako
komunicirati s nadosjetilnim svijetom. I on to pokušava čovjeka znanstveno uvesti u tu komunikaciju s nevidljivim bićima. Njega posebno želim spomenuti, odnosno istaknuti, jer je rođen u Hrvatskoj, u Donjem Kraljevcu, 1861. Tamo se nalazi i njegova rodna kuća i tamo postoje i dani Rudolfa Steinera. Osnivač je antropozofske medicine, euritmije, valdorfske pedagogije, napisao je preko 100 knjiga i u tom smislu jedan čovjek koji je bio talentiran, ali uvijek u okviru okultnoga. Posebno je tu kod nas popularna njegova biodinamička poljoprivreda, ovo Maurović što popularizira zdravu prehranu i tako dalje. Ovdje su neke fotografije iz Geteanuma, dakle u Švicarskoj, njegov centar glavni koji je on podigao. Za vrijeme njegovog života su, dakle, jedan dio je napravljen, a kasnije nastavljeno. Bio je zaljubljenik u Goethea, posebno zbog njegovoga Fausta i zanimanja za okultno. Ovdje bi također trebalo istaknuti pitanje spiritizma vezano uz New Age, a posebno uz teozofski pokret, jer Helena Petrovna Blavatsky kao i drugi okultisti, oni su najveći dio poruka, kako oni sami kažu, svojih knjiga primili kanaliziranjem od nekih bića. Ruskinja Blavatsky govori da su to bili uzašli majstori. Dakle, najprije jedan detalj što se tiče samoga spiritizma. Između dva svjetska rata spiritizam je bio osobito popularan. I to je razumljivo jer je bilo dosta pokojnika, poginulih, nestalih, pa su majke, žene, sestre željele saznati što im je s braćom, muževima i da bi se zadovoljili njihova znatiželja, mediji su nicali na sve strane i nudili su svoje usluge medijske da posreduju s duhovima pokojnika. Međutim, nakon što je Drugi svjetski rat završio, razvoj tehnologije doprinio je da je spiritizam postao manje atraktivan, ali on nije iščeznuo, nego je mutirao, promijenio svoj oblik. I u ambijentu New Age-a ponovo se javlja poplava New Age-a, ali poplava komuniciranja sa onim svijetom, ali ne više sa duhovima pokojnika i više se ne naziva spiritizam, nego channeling ili kanaliziranje. Dakle, ti mediji komuniciraju s duhovima prirode, s uzašlim majstorima, s navodnim Isusom Hristom, Marijom, Budom, Muhamedom, primaju različite objave, posebno je rasprostranjena komunikacija s anđelima. Puno je danas literature, čak i romana, koji populariziraju kako su od anđela primili različite poruke. Anđeli u mojoj kosi ili da ne nabrajam dalje. Ili imate primjer komuniciranja s inteligentnim energijama. I to je najučestalije. I Aleister Crowley, otac modernog sotonizma, knjigu zakona prima od energije inteligentne koju naziva Aivas. Ta ista energija, dakle možda samo i detalj njegove knjige zakona, jedan samo citat, gdje mu ta inteligentna energija ili biće u Kairu 1904. diktira tu knjigu i tamo doslovce kaže: pljujem na Isusove oči dok on na križu visi. I onda u knjizi komentara toga retka stoji interpretacija što je to Isusov pogled na križu. Kaže, to je kršćanska vizija svijeta koja je zasnovana na žrtvi. I mi trebamo u novom eonu, u novom dobu, stvoriti novu paradigmu u kojoj će ta paradigma zasnovana na žrtvi biti uklonjena i u kojoj svaki čovjek treba biti Bog i u kojoj će hedonizam zapravo triumfirati. Inverzija cijele priče. I to biće Aivas, prema učenju srpskog psihologa Slavinskog, njemu se također objavilo i diktiralo Excalibur, metodu, gnostičku metodu brzoga razvoja kao intenzivne doze,
Pokreti i terapije koje se šire u Hrvatskoj i često puta ljudi pitaju možemo li ići na to ili ne možemo i koliko nam to može pomoći ili naškoditi. Dakle, ovdje govorimo s druge strane o jednom obliku spiritizma koji se manifestira na još jedan način, a to je pitanje komunikacije sa inteligentnim bićima iz drugih dimenzija stvarnosti, pa se komunicira sa Atlantidom, sa Lemurijom, sa iščezlim civilizacijama Maja, Inka, kod celestinskih proročanstava također prisutno, ali posebno bih spomenuo leteće tanjure. Ne one gdje se u obitelji gađaju muž i žena, nego je riječ uvijek, dakle ovdje je riječ o jednom mitu sekularizirane ili sekularne soteriologije, kada oni koji su od toga napravili pravu religiju, sjetimo se ove Rajlijanaca, bila je u Hrvatskoj dosta oko toga govora, da su oni klonirali prve ljude, Adama i Evu, i učenje da je nad Isusa na rijeci Jordanu, da nije sišao Duh Sveti u liku goluba, nego da se spustio leteći tanjur i izašao vanzemaljac i on se u njega uselio. U Hare Krišna uče da je to bio Krišna koji se u liku goluba spustio na Isusa Krista. Nema kraja tim različitim teorijama, različitim mitovima, ali su sve učestalije prisutni među nama i još jednom da zaokružim, da istaknem, radi se zapravo o jednom tehniciziranom obliku spiritizma u ambijentu New Age-a i u Hrvatskoj postoji preko 10 udruga različitih koje populariziraju kult NLO-a. Dakle, neopoganstvo, dakle, posebno treba spomenuti u ambijentu New Age-a i treba ga razlikovati od drevnog poganstva. Kad govorimo o drevnom poganstvu, ono je vezano uz ljude koji nisu vjerovali u Krista, odnosno nisu ga poznavali. Štovali su prirodu, cikluse mijene prirode, kozmičke cikluse, i riječ je o vremenu prije Krista. Međutim, novo poganstvo, koje je, dakle, raskinulo tradiciju sa drevnim poganstvom, referira se na to drevno poganstvo, međutim, niti ima više kontinuitet sa drevnim poganstvom, niti zna što je izvorno poganstvo, i druga stvar, to novo poganstvo je stalno u kontinuitetu, odnosno u polemici s kršćanstvom. I često puta su to upravo kršćani, naši katolici, koji su napustili svoju tradiciju i postali nomadi, koji unutar poganstva pokušavaju otkriti svoj identitet čeprkajući po drevnoj staroj literaturi, da li keltskoj ili galicijskoj ili nekoj trećoj. Dakle, i tu se obnavljaju različita bivša poganska svetišta gdje se ponovo žele popularizirati različiti obredi i uspostaviti ponovno tradiciju štovanja tih poganskih bića. Ovdje je također, spominjem Glastonbury u Engleskoj, mjesto koje je poznato po okultnim stvarima, dakle od narodnih nošnji, ljudi koji se svakodnevno oblače, izložbi, sve je okruženo tim raznim mitskim bićima, raznim poganskim elementima, pokušavajući na sve načine oživjeti to poganstvo i dati mu novi zamah. Drugi centar New Age-a kojeg treba spomenuti nakon Monteverita u Švicarskoj jest Findon u Škotskoj. Posebno je značajan ovaj centar New Age-a po tome što su štovali duhove prirode, odnosno duhove biljaka. I tamo su uvijek tvrdili da postoje neka ogromni proizvodi koji su u prirodi nastali, velike bundeve, velike, krastavci, rajčice, nevjerojatno dakle velike, čista zapravo znanstvena fantastika, jer u posjetu kad sam tamo bio i postavio pitanje gdje su te velike stvari o kojima oni pričaju, onda je bio odgovor vrlo jednostavan. Dok je bio živ utemeljitelj, on je znao komunicirati s duhovima prirode i onda su tako veliki usjevi bili. Međutim, danas toga više nema, pa ne mogu ni oni postići tako velike usjeve. Dakle, riječ je o lijepim pričama,
koje zvuče lijepo na daljinu, ali kad dođete blizu ne drže vodu. U Italiji, pored Torina, postoji još jedan centar New Age-a koji je važan za spomenuti, Tempio dell'Uomo, hram čovječanstva, izgrađen 72 metra ispod zemlje, na državnom zemljištu, bez građevinske dozvole i potajice je građen noću, izbacivali su zemlju i sve su radili, kažu, po uputi duhova. Dakle, bilo je sve povezano sa putem spiritističke metode, dobivali su poruke i kažu da ni 1 milimetar nisu kopali bez uputa tih duhova. Ovdje se nalazi njihova dvorana, ispod zemlje, ušla je u Guinnessovu knjigu rekorda. Izgrađena je kao jedan alkemijski laboratorij. Ima, dakle, 5 osnovnih dvorana, dvorana vode, zemlje, dakle, 5 alkemijskih elemenata i djeluje doista kao jedna znanstvena fantastika. Ulaznica je 52 eura i provodi se cijeli dan, mali broj može ući i potrebno je tjedan dana se ranije najaviti. Zašto to sve pričam? Zato što je to danas pretvoreno u jedan više muzej nego li nešto što je u funkciji. Oni imaju svoju monetu, tiskaju i danas dnevni list, imaju svoj vlastiti jezik, ukusu vraćaju u svome novcu i stvar je u tome što ima ih sve ukupno, oni tako kažu, nekih 700 koji tamo stanuju, to je njihova nacija Damanhur. I u Zagrebu imaju svoje sjedište i baš tamo sam sreo jednu našu Zagrebčanku koja je provodila vrijeme na praktikumu u tom njihovom centru. Dakle, možete vidjeti njihova božanstva koja su izložena u prirodi. Tvrde da je to mjesto izgrađeno zato jer se tu meridijani kugle zemaljske ispresjecaju, svi meridijani, i onda su na svaki meridijan stavili jednu kuglu, veliku kuglu u toj dvorani kugli, i onda tu provode vrijeme meditirajući kako bi putem pozitivnih vibracija preko meridijana zahvatili i pozitivno djelovali na cijelu kuglu zemaljsku putem različitih drevnih poganskih božanstava. Dakle, moglo bi se tu identificirati mnoštvo i svih tradicija, svih kultura, nema toga čega se tamo ne može susresti. Evo tu je i ta ploča spiritistička za prizivanje duhova. Sljedeći centar je u Kaliforniji, Esalen, Big Sur, dakle, koji je prije godinu dana slavio svojih 50 godina od osnivanja. Dakle, ovo je bio jedan kratki prikaz tih osnovnih centara New Age-a, odakle su potekle mnoge ideje koje mi susrećemo, različite terapije, različite radionice, ali im ne vidimo podrijetlo. Tu se otprilike rade različiti alternativni stilovi života koji kad uspiju, onda se putem radionica distribuiraju diljem svijeta i pojavljuju različiti učitelji. Bilo bi zanimljivo, što je ovdje nama sad nemoguće, nabrojiti glasovita imena poznatih svjetskih osoba o kojima učimo u različitim područjima znanosti, koji su prošli i Esalen i Findorn i neke druge centre New Age i tamo proboravili neko određeno vrijeme skupljajući različite, dakle, ideje koje su utkane u njihovu literaturu ili u njihovu, posebno na području psihologije, filozofije, medicine itd. Ono što treba posebno istaknuti, to je nova antropologija koju nam New Age nameće. Prije svega bih želio napraviti jedno odstojanje, jednu distancu, da uočite ovo što govorim treba razlikovati od istočnjačkih religija. Naime, jedna je stvar joga u Indiji, a druga je amerikanizirana joga koja je dospjela kod nas i koja nije ona ista autentična joga u Indiji. Isto tako kad se govori o čakrama. Jedno su čakre u tantričkoj tradiciji, dakle u Indiji, a drugo je ono što se s čakrama događa ovdje na zapadu.
Arthur Avalon, jedan poznati tantrički autor, ističe da ono što se s čakrama događa na zapadu, on to kaže prostituiranje čakri. Da je to profanizacija čakri. A što su čakre? Prema istočnjačkom učenju, dakle, u našem tijelu postoji 7 energetskih točaka, žarišta, virova energije, koji su obavijeni sa 7 energetskih tijela. Svaka čakra je povezana s jednim energetskim tijelom. I na temelju te antropologije bazira se njihova filozofija, njihova teologija, njihova soteriologija, njihova medicina i sve što dotaknemo vezano je uz tu antropologiju. Tražeći ekvivalent čakrama na zapadu, možemo reći da je to pojam osobe. Što je osoba? Filozofsko-teološki pojam, dakle, ne možete otići na rentgen i da vam neko snimi osobu u vama, neki organ ili kirurški, da se taj organ može izvaditi. To je filozofsko-teološka terminologija koju mi na zapadu, u kršćanskoj tradiciji, ističemo da je čovjek biće koje se razlikuje od životinjskog carstva, nadilazi samo sebe i otvoren je vječnosti, transcendenciji Bogu. A Bog je osoba koji je stvorio čovjeka na svoju sliku kao osobu. Na istoku taj pojam osobe je nepostojeći. I tamo se nalazi pojam čakri. Možemo ga ovdje vidjeti na slici, najjednostavnije, možemo ga zamisliti kao glavicu luka, koja ima puno različitih kora ljudskih oko sebe ili tijela. Tako i ovdje možemo vidjeti također različita energetska tijela. Ta je terminologija preuzeta na zapad, ali ne više u svrhu postizanja spasenja, nego u svrhu postizanja zdravlja. I prema učenju New Age-a, svaka od ovih čakri korespondira s jednim mirisom i otuda aromoterapija. Svaka od čakri korespondira sa jednim zvukom, pa imamo muzikoterapiju ili glazboterapiju. Svaka od čakri korespondira sa nekim zodijačkim znakom i tu se gleda utjecaj zvijezda na čovjekovo tijelo. Svaka od čakri korespondira sa jednim kristalom, pa imamo kristaloterapiju. I sve bi sada te različite terapije mogli povezivati s čakrama, jer se tim različitim predmetima i stvarima želi utjecati na naša energetska tijela. Sljedeća stvar koju treba reći, kad je njihovo u pitanju gledanje na bolest i zdravlje, oni kažu da se bolest najprije manifestira na energetskom tijelu. I onda se spušta na fizičko tijelo. S najfinijih energija, odnosno energetskih tijela, do najkrućega, najprimitivnijega, to je fizičko tijelo. I kad odete kod nekoga bioenergetičara, reiki majstora, raznih iscijelitelja, bez obzira kojih profila, koji liječe putem energija, oni uvijek istražuju stanje tvojih čakri, da li viskom, da li hipersenzibilnošću dlanova ili nečim trećim. I oni uvijek dijagnosticiraju stanje, dakle, tvojih čakri i tvojih energetskih tijela. I može se dogoditi da jedan bioenergetičar kaže imaš karcinom želuca. Odeš kod liječnika, on napraviš pregled i ustanovi se da je želudac zdrav. Nema ništa. I kad tražiš obrazloženje, onda će ti bioenergetičar reći da je na energetskom tijelu nastala bolest. I ako ne pristupiš tretmanu, ako ne platiš uslugu, ta će se bolest spustiti na fizičko tijelo. Na tebi je hoćeš li vjerovati ili nećeš, a većina, nažalost, povjeruje. I druga stvar, kad se ide na liječenje, oni uvijek djeluju na energetsko tijelo. Ako osoba umre i ne pomognu joj, uvijek je obrazloženje da je stigla prekasno, jer se to zdravlje koje je ta najviša aura koja je izliječena, dakle nije se uspjelo spustiti na fizičko tijelo jer je došla osoba prekasno i smrt ju je zadesila prerano. Objašnjenje je tako. Zatim, što je ključni problem u ovoj antropologiji na bazi čakri?
ona se bazira na dva osnovna božanstva, Šiva i Šakti. U tantrizmu glava je najviša čakra, sjedište boga Šive, a najniža čakra dolje, ona je sjedište božice Šakti. Tehnikama disanja želi se božicu Šakti podići na područje glave i tada se postiže takozvano prosvjetljenje. To je ekvivalent spasenju kršćanstvu. Stapaju se atmani brahmani, to je smisao i na koncu tehnika joge. Ali kad se dođe do takozvane srčane čakre, ove četvrte, svi su jednoglasni da se tada počinje komunicirati s bićima iz drugih dimenzija. Počinju se vidjeti bića koja se prije nisu vidjela, čuti glasovi koji se prije nisu čuli. I uspostavlja se komunikacija da osoba koja je otvorila, kažu srčanu čakru, postaje medij određenih sila. I cijeli New Age, dakle ovo je antropologija koju New Age uporno gura, želi nas spiritualizirati, produhoviti, odbaciti sve religije koje nam govore o nekom Bogu, o nekim anđelima, ali nas ne uvode u iskustvo. Oni nas žele uvesti u iskustvo da mi vizualno, auditivno komuniciramo s tim bićima, s tim božanstvima, energijama i kako ih oni već nazivali. Ono što New Age smatra najvećim problemom i preprekom ostvarenju svoga svjetonazora jest Newtonovska paradigma, odnosno Descartova. Descartes koji kaže mislim, dakle jesam, koji u središte stavlja individu, osobu kao jedinstvenu i neponovljivu, ta koncepcija je veliki neprijatelj za postizanje stapanja Atmana s Brahmanom, jer je potrebno u ovoj New Age-ovskoj soteriologiji depersonalizirati individu, da ona izgubi svoju individualnost, osobnost, jedinstvenost i da se utopi u oceanu energije ili informiranih energija, inteligentnih energija. I zapravo što se ovdje dogodilo? Te energije postojale ili ne postojale, od njih je netko napravio božanstvo i počinje se njima klanjati. To je za nas kršćane jedan oblik idolopoklonstva. Ako ih prihvatimo da postoje, pa makar danas o njima ništa i ne znali. Ovo što sam predstavio, dakle, samo je teoretska osnova za one praktične stvari i terapije koje susrećemo ovdje na zapadu. Prije svega spominjem Šien Chi, koji je toliko reklamiran na Narodnom radiju. Boli glava, boli duša, boli srce, svi u Šubićevu 3, Šien Chi liječi sve moguće bolesti. Ovo je prizor iz njihove dvorane, dvojica mladića, koje su li kineski lusteri, energija Chi, da među njima djeluje. Može se kupiti dnevna ulaznica, tjedna, mjesečna, recimo za 2000 kuna dobiješ mjesečnu ulaznicu i možeš u toj dvorani sjediti koliko želiš. Kažu, dakle, ne djeluju oni, nemaju oni neku energiju, nego je to božanska energija Chi koja sama djeluje i potrebno se opustiti. Ja sam otišao jednoga dana kad je bila ponuđena u svrhe reklame besplatan ulaz i to je bilo negdje 3 do 5 popodne. I onda jedno je dijete malo ometalo, bilo je jako nemirno na tom predavanju, da voditelj kaže dajte gdje su roditelji, nek smire to dijete. I javi se, dakle, majka smiri dijete, a neki čovjek kaže u ovoj dvorani je zagušljivo, ako bi mogli otvoriti malo da dođe svježega zraka. A onda ovaj voditelj kaže ne, to mi je koncentrat čija. Ako otvorimo, Chi će se razrijediti i više neće biti tako učinkovit, vidite, zato vam je dijete nemirno jer Chi u njemu djeluje. I onda počinje objašnjavati kako je intenzitet Chia u različito doba dana različit, recimo 3 do 5 ujutro da je najsnažniji, onda mu intenzitet opada, 3 do 5 popodne najslabiji. I sada jedan od sudionika pita, oprostite, pa zašto ste nam onda dali od 3 do 5 popodne besplatno, umjesto da ste nam dali ujutro kad je najjači Chi. Onda mu voditelj odgovara, vidite, kod vas je Chi već počeo djelovati. Tu su anegdote sa ovih susreta doista kojima sam nazočio. Jedna od najpoznatijih danas bioenergetičarki, čije su knjige prevedene i na hrvatske ruke koje liječe i svjetlo se rađa, velike knjige,
Jest i Barbara Brennan, koja je osnovala svoju školu bioenergije i u Francuskoj i u Americi. I jedna grupa bioenergetičara koja djeluje u Hrvatskoj završila je na njezinom fakultetu tečaj bioenergije. To je bioenergija po metodi Barbara Brennan. Dakle, ovo su iz njezine knjige fotografije, slike, a istovremeno i ovaj navod dolje kojega spominjem također je uzet iz njezine knjige. Ona kaže da ima duha vodiča koji se zove Helen i s njime komunicira, koji pomaže u iscjeljivanju, uspostavljanju dijagnoze i doslovce, evo jedan citat iz mnogih njezinih objava koje je primila, kaže: znaj da iscjeljivanje otvara vrata percepcije kako bi se moglo doći do svih svetih i biti jedno sa stvoriteljem. Ni više ni manje od toga. To je proces koji korak po korak vodi u tom smjeru. Prosvjetljenje je cilj, iscjeljivanje je sporedni proizvod. Dakle, što poručuje? Kad pacijent dođe bioenergetičaru, cilj je njega prosvijetliti, a sporedni proizvod, učinak je njega izliječiti. Naglašava duhovnu dimenziju i ovdje možete vidjeti uz njezine ruke, pacijentica leži na stolu, s lijeve i desne strane energetsko biće, po jedan duh koji kroz njezine ruke ulazi u pacijenta i vrši proces iscjeljivanja. Također tamo s druge strane na desno imate cijelu legiju tih bića koja ulaze, to su inteligentna bića koja obično povezuju s anđelima, s dobrim duhovima i koji obavljaju proces liječenja. Evo, posljedica toga je da se nekada osobe koje su bile na tim tretmanima javljaju da osjećaju plaženje po tijelu, gušenje, osjećaj da ih neko prati kao rezultat pohađanja takvih raznih tretmana. Spomenuo bih i reiki. Što znači reiki? Prije svega, došla mi jedna gospođa koja se predstavlja da je ona na koncu reiki majstorica. Ja sam tada imao nauku jedan mali ječmenak. Izrastao mi je i išao sam najprije kod liječnika, dao mi neke kapi, pa nisu pomogle, pa druge, pa nisu pomogle. I na koncu poslao me kirurgu koji je dao neku mast, kaže ako ne bude pomoći za 3 dana, mi ćemo to onda kirurški zahvat napraviti i stvar ćemo riješiti. I drugi dan, dakle nije bilo još uvijek nekih pomaka, pojavila se ta gospođa koja pita dopuštenje, kad kaže radi čega je došla, ako bi mogla napraviti neki tretman na oku, pa će na to reikijem otkloniti. Naravno da je nisam to dopustio, mislila da ne znam što je reiki i dan kasnije oko je samo od sebe splasnulo i smirilo se i nisam trebao kirurški zahvat. Ali da sam joj dopustio da mi radi taj tretman, možda bi ovdje pred vama svjedočio, reiki ne pomogao. Prešutio bi možda da sam koristio i tu kremu koja na koncu ipak je dala rezultate. Mogla je na koncu i ne dati. Međutim, moglo je doći do spontanog iseljenja. No te stvari na stranu. Dakle, ona kaže da je reiki, i to postoji ta priča, predaja, da je reiki osnovao katolički svećenik, ili barem kršćanski. Da je on bio profesor na jednom sveučilištu teološkom i da ga je jedan student upitao: profesore, vjerujete li vi u čuda? On je odgovorio: vjerujem. Pitao ga: jeste li vi kada u životu vidjeli kako čudo? Odgovorio: nisam. I onda mu je student pomalo drsko rekao: profesore, vi ste već starac i vi se možete zadovoljiti da u životu niste vidjeli nikakvo čudo. Mi smo mladi i mi želimo vidjeti čuda. I kaže, to je njega toliko bacilo u depresiju, razočaranje, frustraciju, te noći napušta to sveučilište, ide u Ameriku na glasovito neko teološko učilište, doktorira na temu Isusovi čuda, ali nije našao formulu kako Isus činio čuda. Napušta katoličku crkvu, odlazi u Indiju, uči njihove svete spise i tamo na koncu otkriva nakon dugog vremena formulu kako je Buda činio čuda. Penje se na jednu goru kroz 21 dan posta, doživljava prosvjetljenje kao i Buda i dobiva energija ki ulazi u njega i dobiva moć iscjeljivanja putem reikija. Činjenice su međutim sasvim drugačije. Dr. Mikao Usui jest povijesna osoba, nikada kršten, nikada bio ni katolički, niti bilo kakav svećenik, nikada predavao na spomenutim učilištima, došao je u jednu krizu egzistencijalnu kao budistički biznismen,
obratio se intenzivno življenju budizma i tada je upoznao reiki koji već i ranije postojao i on ga je samo popularizirao. Na vrhu reiki asocijacije postoje dvije žene koje su se međusobno posvadile i rascijepile reiki na dvije velike frakcije koje su jedna je tradicionalni reiki japanski, druga je ona koja upliče komuniciranje sa duhovima, dakle reiki bićima. Ima 3 stupnja inicijacije, kao što imamo 3 stupnja inicijacije u sakramentu, odnosno u katoličkoj crkvi. U prvom stupnju inicijacije dobivaš prvog reiki vodiča i možeš liječiti samoga sebe. U drugom stupnju postoji cijela legija i možeš liječiti i druge i djelovati na daljinu. I u trećem stupnju ti postaješ majstor reikija i možeš i na druge prenositi ta reiki bića. Treći stupanj je u početku bio i $10.000. Danas u Hrvatskoj za nekih 500 eura, 700 može ga se dobiti, zavisi od tradicije, od učitelja koji ga prenose. Riječ je dakle o jednoj okultnoj terapiji koja je s kršćanstvom nespojiva i u ovoj knjizi ovdje, možete pogledati na kraju nekoliko knjiga ako vas što zanima od toga. Dakle, reiki, sve što katolik treba znati o reikiju, predgovor je napisala Jasna Filipek Lukić, reiki majstorica koja je sve ovo prošla, koja je išla na oslobađanje od reiki bića i koja je napisala predgovor u ovoj knjizi kao svoje vlastito svjedočanstvo i kao ispriku svima onima koje je ona inicirala, moleći ih da se i sami vrate u katoličku crkvu, jer je bila u zabludi i mnoge odvela u zabludu. Ovdje je njezin žig koji je koristila, pa je ostavila, koji se nalazi u hrvatskom Areopagu. Druga jedna grupa bioenergetičara dolazi preko Zdenka Domačića, koji je naš prvi, kažu, zadarski ekstrasens, koji je u Jugoslaviji bio jako popularan, provedena su i različita njegova istraživanja. Dakle, čovjek koji je prema vlastitom kazivanju primio, odnosno tretirao preko 1.650.000 različitih pacijenata. Ovdje na fotografiji on i njegov sin. Dakle, osnovna stvar, taj čovjek prodaje u okviru svojih tretmana talismane koje možete ovdje vidjeti po 60 eura. I sam je sebe stavio na mjesto Boga, zapostavljajući kršćansku objavu, izrugujući crkvi u svakoj mogućoj prigodi. I ovaj talisman koji vidite, to je njegov lik. On svome iscelitelju daje taj talisman, potiče ga da ga nabavi, energizira ga na samome pacijentu i na samome iscelitelju i kaže čemu služi taj talisman. Ako ne možeš pomoći pacijentu ili ne znaš kako ćeš mu pomoći, primi se rukom za taj talisman i u sebi zazovi gospodina Domačića, dakle njega, i zatraži njegovu pomoć i kaže budite uvjereni, ja ću doći vama pomoći i vi ćete znati pomoći tom pacijentu. Dakle, ono s čime se susrećemo kod ovih mnogih zapravo bioenergetičara koji niječu osobnoga Boga, govore o informiranim energijama, o inteligentnim energijama, oni sebe stavljaju zapravo na mjesto Boga. Ovdje je primjer također jednog časopisa Isječak, Anđelska medicina, kako iscijeliti tijelo i dušu s pomoć anđela. Dakle, anđeli su opće rasprostranjeni fenomen i čim vam neko govori o anđelima, budite skeptični kad je riječ o nečemu izvan crkve. Od onih anđelskih kartica do onih anđelskih sličica koje se prodaju, sve su nikle u ambijentima Findona centra New Age u Škotskoj. Oni često puta rabe te pojmove energije i u tim anđelskim karticama nebrojeno puta se pojavljuje pojam energija. A ovdje dolje imate dakle, jedan bioenergetičar koji kaže ja sam provodnik Božje energije. Dakle, već smo spomenuli u okviru ovih dviju antropologija, u kršćanstvu je Bog osoba i nije energija. On je energija u New Age-u, božanske energije i on upravo na to se referira, ali je terminologija vrlo slična kršćanskoj i to mnoge često puta zavede. Ovdje je zapravo riječ o teofizici,
kombinaciji fizike i teologije, pa su pojmovi dvoznačni. I ako neko s teološkog područja uputi kakvu kritiku, oni obično kažu, to je stvar fizike, to je kvantna fizika, to teolozi ne razumiju. Ako neki fizičar usudi se kritički nešto reći, to je stvar duhovna, to ne spada na fizičare da oni to komentiraju. I ako dobro primijetite profil tih iscijelitelja, oni niti su teolozi, niti su liječnici, a tretiraju čovjeka holistički. I brinu za njegovo tijelo i za njegov duh. I to je ključni problem. Bez ikakve kvalifikacije uzimaju si da imaju pravo liječiti čovjeka cjelovito. Još jedan primjer jednog bioenergetičara. Dakle, želim bih vam ovdje spomenuti, i to nisam na početku, a važno je. Dakle, ove stvari koje vam spominjem, ja sam uglavnom ne samo studirao, nego otišao iz prve ruke uzeti te informacije, fotografirati, čuti, kako bih mogao doći do pouzdanih informacija. Dakle, ne rekla kazala. I jedna od tih stvari je da me i ovaj autor, dakle ovaj bioenergetičar, tužio i sudu, i nije jedini. Izgubili su svi parnice, Bogu hvala, ali je bilo potrebno argumentirati i sučeliti se s njihovim stajalištima. Dakle, pogledajte u njegovoj knjizi što piše. Giovanni ima pismeno priznanje iz Vatikana o egzorcizmu koji prakticira nad opsjednutim pacijentima svakodnevno. Da stvar bude kompliciranija, jedan svećenik iz Italije dolazi kod njega na pouku iz bioenergije. I nazočio sam i tom svećeniku i tom Giovanni Garbinu, dakle, bavi se i glazboterapijom i svim ostalim, unosi se velika pomutnja, a riječ je doista o čovjeku koji sam za sebe kaže da ima duhovno biće koje njemu pomaže u djelovanju. On je doktor ezoterije, predstavlja se doktor Giovanni Garbin, ali doktor ezoterije, dakle da je u neko ezoterijsko društvo mu izdalo tu ne potvrdu, nego ga je upisalo u knjigu doktora. Na sudu nije mogao ničim potkrijepiti čega je on doktor. Ono što nas najviše zbunjuje, to je terminologija. I ovdje bih želio najprije da raščistimo značenje pojma. Bioenergija označava i upućuje na nešto sasvim prirodno. Energija je nešto što poznamo i o čemu puno znamo. Znanost danas puno zna o energijama, raznim energijama. Isto tako, bios je život i biologija je danas jako puno napredovala i o tome se također puno zna. Međutim, ovdje već susrećemo ekvivalente ki, či, prana, ruah, koji su sinonimi za ovu bioenergiju. A to već nisu više čisto fizički pojmovi, nego već teološki pojmovi ili filozofsko-teološki pojmovi. I da bude jasno što je bioenergija, ja vas molim evo sada za jednu malu asistenciju da protrljate dlanove kako biste bolje razumjeli fenomen o kojem govorim. Što bolje protrljate, bit će vam jasnije. Eksperimentirajte. Onda primaknete obrazu dlanove i što je bliže osjetit ćete veću toplinu. Što više razmaknete, hladnije. Približite, toplije. Ko je to iskustvo stekao, taj je bio energetičar. Možete dobiti diplomu. I ja sam u početku, kad sam ulazio u ovo područje, naivno, mislio da oni govore o toj bioenergiji, da je to neka fizička energija, ja imam manju, ti imaš veću, malo mi dodaš, ili ja nekom dodam svoje. Međutim, kad sam ušao u ovo područje, kao što ste vidjeli, ovaj se bavi egzorcizmima. Onaj se bavi izganjanjem negativnih energija. Ona je energija pokojnika. Ona komunicira sa odnostranim bićima. To su inteligentne energije. Dakle, ovdje nije riječ o fizičkim energijama. Oni su mediji koji se iniciraju da bi postali sredstvo ili kanal nekih viših bića koja kroz njih djeluju. I to je ključni problem. Kad bi se radilo samo ovim fizičkim energijama, pa nema ništa protiv, onda bi riješili stvar vrlo jednostavno. Riječ o nekom fizičkom fenomenu i tu nemamo šta raspravljati, samo se može dokazivati djeluje li ili ne djeluje li. Ali kad se ušlo u komunikaciju s duhovnim svijetom, tada nastaje problem. Spominjem medicinsko-znanstvena stručna grupa prijatelja Brune Greninga, koja okuplja medicinare u Hrvatskoj. Ovdje je riječ o jednom pokojnom Bruni Greningu, Njemcu, čiji se kult popularizira. On je govorio da se kugla zemaljska raspada, on širi svoje ruke da je spasi od raspadanja i ovdje je njihov žig
koji predstavlja kuglu zemaljsku, obruč kojega Bruno stavlja oko kugle zemaljske i njegova glava. Njegovi sljedbenici nose kuglice od staniola i vjeruju da se mogu uskladiti sa strujama, iscjeljujućim strujama Brune Greninga i svjedoče o brojnim čudesnim iscjeljenjima. Na vrhu organizacije bio je donedavni dr. Ratko Šimetin iz moje župe iz Zagreba, koji je na koncu iz toga istupio i jasno se ograđuje da se radi o sekti koju on više ne želi pripadati. Pitanje Josipa Grbsa ili poznatoga Brace, koji ne mora mahati rukama da bi nekoga iscijelio, on liječi pogledom. Koga pogleda, samo donese malo cvijeća i to su mase koje tamo idu, tvrdeći, svjedočeći da njegov pogled ima čudesnu snagu. Je li potrebno spominjati Mekito Rabija, marokanskog iscijelitelja? Na YouTube-u malo samo pogledajte koji filmić, pa će vam biti sve jasno. Čovjek koji liječi energijom 5 planeta, kako sam kaže, zemljoradnik je u Maroku, ali ovdje odmah postaje liječnik kad dođe u Hrvatsku ili u Bosnu i liječi energijom, kaže, 5 planeta. Ne smije reći kojih 5 planeta, da mu je to zabranjeno. Energizira vodu koja mijenja svojstva kemijska, ali ne smije reći koja svojstva nova dobiva, iako kemičari nisu otkrili ništa posebno. Milan Dabović priča za sebe, koji ima svoj specifičan način liječenja, o kojem bi se dalo posebno govoriti, i mogu zaključiti ovaj dio o iscijeliteljima. Vidite, nije bitno tko će doći u Hrvatsku, nije bitno hoće li liječiti energijom 5 planeta, 5 majmuna, 5 ne znam čega. Činjenica da će u Hrvatskoj naći uvijek ljudi koji će mu vjerovati. I tu je problem u nama, ne u njima. U našoj praznovjernosti, da unatoč toga što kršćanstvo postoji 2000 godina, mi smo još uvijek praznovjerni, još uvijek naivni. Je li moguće ili kako je moguće da u 21. stoljeću, kada je čovjek i na mjesec se popeo, još uvijek konjska potkovica, koja ni konju ne služi za sreću, na nečijim kućama se nalazi da mu donosi sreću. To je stanje našeg naroda koje trebamo priznati i treba ponovno čovjeka 21. stoljeća evangelizirati, jer još uvijek nije prihvatio poruku Isusa Krista. U okviru nove antropologije o kojoj sam govorio, spomenut ću samo Nietzschea, koji je govorio da je čovjek nešto što mora biti prevladano. Htio bih ljude naučiti smislu njihova bitka, to je nadčovjek. Stvaranje Ibermenša, nadčovjeka, od onoga što je Hitler proveo u svoje vrijeme do različitih virtualnih junaka s kojima se susrećemo. Znanstvena fantastika takozvanih nadljudi predstavlja zapravo svojevrsnu soteriologiju. To su Supermani, Spidermani, Batmani, ovi ili oni likovi koji nisu ništa drugo nego vapaj čovjeka, sekulariziranog čovjeka, duhovnog nomada, koji se udaljio od svoje kršćanske tradicije za nekim smislom, za nekom vječnošću, za nekim moćima koje će mu dati sigurnost da smrću neće sve završiti. I čovjek današnjice se teško miri sa svojom prolaznošću, boji se svojih bora, svojih sjedih vlasi, zahvaljujući tome kozmetička industrija jako dobro profitira, također i farmacijska industrija, farmakologija koja liječi ne više samo bolesne ljude, nego i zdrave proglašava bolesnima, pa nudi lijekove da ne obolimo. Uzmite da ne obolite. Tu su, dakle, posebno popularni različiti likovi, vampiri, NLO, vještice i ostalo. Ovdje bih spomenuo, vidite, slika Djeda Mraza koji je konkurencija Svetome Nikoli. Kažu da je Djed Mraz ništa drugo nego stariji brat Svetog Nikole koji je završio u partizanima. Što je korisno kad je riječ o ovakvom populariziranju svetaca, slučaj Svetog Nikole? Upoznaje se život svetaca, nasljedovanje njihova primjera, pomaže se već najmlađima, i razlikovanje između dobra i zla.
Ovdje vidite Krampus s jedne strane negativni lik i svetac pozitivni. Međutim, u ovoj popularnoj literaturi koja popularizira recimo vještičarstvo, Blagdan Halloweena, dakle Harry Pottera, dakle tu su vještice prikazane na pozitivan način, na jedan simpatičan način, dražesan način. I s druge strane, to su vještice koje slave Božić. I nema tu jasne podjele između dobra i zla, jer u samom Harry Potteru vidimo elemente Voldemorta, negativnog lika. Dakle, ono što je, ovdje imamo Svetu Ivanu Aršku koja je nedužna, spaljena kao vještica, dakle, splet političkih okolnosti koji je prouzročio montirani proces, a ne nešto drugo. Dakle, i imamo bol u povijesti, neke stranice koji se i sramimo, koje radije možda prelistamo u povijesti crkve, ali danas možemo vidjeti da je sve učestalija pojava, da nam se nameću ti likovi koji su uvijek nekako bili metafora zla, tamne strane, ali na jedan lijepi način. Lijepa strana zla se prikazuje. I to su uprisutljeni u tim likovima koji su postali ikone nove generacije. Uzmite u Harry Potteru romani 7 godina, svake godine po jedan. I ekranizacija. Jedna nova generacija je narasta na novom sustavu gledanja na vještice ili pitanje vampira. I možemo konstatirati također da Disney sa svojom industrijom zabave postigao je toliko puno da nema u katoličkoj crkvi niti jednoga sveca toliko djeci omiljenoga i poznatoga kao što su junaci Disneyevih filmova. Ovdje imate Witch, mali časopis za djevojčice na hrvatskom koji popularizira bilo vještice, ovdje je Teen Witch komplet kojeg je majka tiskala, koja sebe proglašava, dakle deklarira vješticom, ima komplet za zazivanje, prvo zazivanje koje je vezano uz mlade vještice. Poznat vam je možda i ovaj šenkovečki slučaj kada je Darko Maltar u toj spomenutoj školi u Šenkovcu, dakle, prodao Atlante da bi školu zaštitio, dakle, djecu od negativnih energija. Dakle, jedna afera koja je u medijima bila jako rasprostranjena, evo tih Atlanta, i iza njih, dakle, nema nikakve bioenergetske niti radiestezijske vrijednosti, nego su nađeni ovi određeni zapisi koji su se skrivali. Druga stvar koja se uz vještice danas popularizira, to su vampiri. Ono što je manje poznato, da postoji vampirska Biblija i vampirska hram vampira, zapravo, koji je osnovan i koji tvrdi da su oni jedina autentična međunarodna crkva posvećena i isključivo punomoćena od vampirske religije i njezinih besmrtnih vođa. Ono što stavljaju kao predmet da li se može prepoznati da li si vampir, osjećate li zov noći? Tko to od mladih ne osjeća? Osjećate li se drugačijima od ljudskoga stada i uživate li u toj različitosti? A tko se ne osjeća? Privlači li vas vampirska religija i kultura? Njihov vampirski kredo podrazumijeva da članovi vampirske religije ne pripadaju običnom stadu čovječanstva, da su vampiri viša bića, vampir je sljedeći korak u razvoju čovječanstva i tako dalje. U Hrvatskoj postoji Centar alternativnih znanosti koji je osnovan 31. listopada 1987. godine u Splitu na dan Halloweena. I završavam pričom o jogi u Indiji, već sam rekao. Pogledajte situaciju kako to izgleda u Indiji, ovaj u sredini nije Indijac. Dakle, ljudi koji traže spasenje, nezainteresirani za zemaljsko, usmjereni prema nebeskom. Joga je tehnika spasenja u hinduizmu i da bismo je bolje razumjeli, dakle, ovo je jedna mala karikatura, da bismo je bolje razumjeli, evo samo 5 glavnih osnovnih pojmova.
Prema hinduističkom učenju, čitav zemaljski život je samsara u kojemu se vrte životi životinja, ljudi i bogova. Pokreće ga mali motorić koji se zove karma. Ovaj svijet u kojemu živimo je maja, iluzija. Treba postići izbavljenje nirvanu, a sredstvo za gašenje karme, izlazak iz samsare i postizanje nirvane je yoga. Yoga je ono u Indiji što je Krist u kršćanstvu. Tehnika samospasenja, sveta tehnika koju moramo poštivati jer pripada jednoj religiji, to je za njih nešto sveto, ali yoga koja je došla na zapad je komercijalizirana yoga, ne u svrhu spasenja, nego u svrhu postizanja zdravlja. A to nije konačni smisao joge. Ovdje na kraju, što možete ovdje nabaviti ako nekoga bude zanimao, plakat različitih simbola koje danas obično nose mnogi mladi. Zapravo sam mladima i dao da oni sami, srednjoškolci, izaberu što je među njima najpopularnije i ovdje je taj plakat s tim simbolima i njihovim značenjem. Samo je opisano značenje da čovjek koji nosi barem zna što nosi. Pa može ili ne mora. I dakle možete vidjeti kako postati vještica, to su udžbenici koji postoje na hrvatskom jeziku. Nama izgleda smiješno, ali su to pravi udžbenici, postoje pravi tečajevi okultizma, vještičarstva i ostaloga. A ovdje se nalazi, i ako vas više informacija zanima, možete posjetiti web stranicu Hrvatski Areopag, gdje možete naći podrobnije informacije na ovu temu. I na kraju, ako se sjetite filma Kralja lavova, na onom proplanku, onaj mali lavić koji se izgubio nakon smrti svoga oca, čuje glas svoga pokojnoga oca iz zvijezda, jedna snažna metafora zapravo na Isusovo krštenje na Jordanu, kad mu govori: sine, sjeti se tko si, vrati se i preuzmi ulogu vodstva i nemoj više biti nomad. Zapravo, ono što sam rekao i na početku, problem današnjeg čovjeka je izgubio je svoj identitet, zaboravio je tko je i ništa mu drugo nije potrebno nego ponovo se vratiti biblijskim vrelima, kršćanskoj tradiciji i ponovo otkriti svoj identitet. Ti si dijete Božje i tim putem ići. Hvala vam lijepa na pozornosti. Sad ćemo imati priliku postaviti pitanja, pa možete se već sada javiti dok nam stigne mikrofon. Ja ću kružiti okolo sa mikrofonom danas. Dobar večer, hvala na lijepom predavanju. Ja imam pitanje, odnosno dva u jednom. Vaš stav prema Pateru de Melu i prema Carlu Gustavu Jungu. Kratko, dakle, Antoni de Melo, autor je poznatih pričica, Indijac, odrastao u toj određenoj kulturi, koji je, zapravo Kongregacija za nauk vjere se o njemu već oglasila, da mu zamjera dvije stvari, da religiju smatra zaprekom na putu do Boga i da Isusa Krista izjednačuje sa osnivačima drugih religija. I čitatelji koji ga čitaju to trebaju imati u vidu i znati kritički čitati, jer neke su pričice doista simpatične i korisne u katehezama, jer su prikupljene iz različitih tradicija, ali su te primjedbe na mjestu i posebno jer je nešto od njegovih dijela izašlo nakon njegove smrti što on nije objavio, pa i to je razlog zašto nije pozvan, ne može ga se više pozivati na odgovornost za ta djela koja sam nije objavio. Drugo pitanje, Carl Gustav Jung je gnostik. I mislim da je možda u kršćanskim krugovima previše naglašena njegova uloga nakon što je Freud sa svojom teorijom zadao jednu kršćanstvu veliki zapravo izazov, pa se kršćanstvo dosta držalo Junga, međutim riječ je o gnostiku od kojega treba uzeti odstojanje unatoč velikim doprinosima koje je svakako dao kad je riječ o shvaćanju religije, ali prije svega gnosticizma. Izvolite.
Ja bih vas lijepo zamolila vaše razmišljanje u vezi homeopatije. Budući da u nas u Hrvatskoj kao i u Europi se prodava po ljekarnama i jako se reklamira i ono koliko ja o tome znam, crkva ima neki stav podijeljen o tome, pa me interesira što vi o tome kažete. Dakle, uistinu ostaje na razini moga mišljenja jer crkva nikada nije zauzela svoj stav vezan uz homeopatiju. Osnivač homeopatije je dr. Hahnemann, prigovara se bio je mason, ali to ne igra ulogu vezanu uz homeopatiju ništa. Dakle, prva stvar, metoda homeopatije je suprotna alopatskoj medicini, koja liječi intenzitetom lijeka, a homeopatija ide razređivanjem. I ta razređivanja, recimo kap lijeka, u 100 kapi alkohola. I onda se trese, to se zove potenciranje, da nakupi kozmičku energiju. I onda se opet izvadi kap, razređuje u 100 kapi alkohola i tako na tisuće i milijune puta. I taj lijek u sebi, odnosno što ostane od te materije, nema ništa ljekovito zapravo. I dijete ako popije kutiju homeopatskih pripravaka neće mu biti ništa. I tamo oni kažu ako dotaknete metalom, lijek gubi snagu, nema više učinkovitost. Morate točnim plastičnim žličicama je već cijeli način, odnosno uputa koje daju. Dakle, stvar je u tome i drugi prigovor koji je također vezan, da homeopatija je ostala na razini znanja kad je dr. Hahnemann bio živ i nije se dalje pomakla od njegovih postavki koje on stavio, iako znamo da je medicina, odnosno znanost kao takva groblje različitih hipoteza, stalno se razvijaju nove stvari i tome prilagođava. Homeopatija se drži jedne svoje tradicije unatoč svim novim otkrićima. U tom smislu, dakle, kako tumače homeopati učinkovito svoje homeopatije, kažu da je tekućina u kojoj je lijek bio ima memoriju i ona je to zapamtila i da na taj način lijek djeluje. Međutim, nema zdravo razumski prihvatljivog objašnjenja da homeopatija djeluje. I kad bi ona djelovala i kad bi se moglo dokazati djelovanje, ona više ne bi bila alternativna medicina, nego bi postala dio službene medicine. Ključni problem alternativne medicine je taj što ona ne može dokazati svoju učinkovitost. I smatram da, pošto ovdje nema nigdje govora o okultnim, inteligentnim energijama, nego nekim samo kozmičkim i ostaju na toj razini prirodnih kozmičkih energija, ako neko taj lijek koristi da ne čini nikakav grijeh, ne čini zlo, samo neka zna da nema nikakve znanstvene niti zdravorazumske podloge za tu učinkovitost, ako djeluje na razini placeba, kako danas znanstvenici tvrde, a neko je tome podložan i kod njega funkcionira, pa bilo mu na korist, ne bih pravio oko toga neki veliki problem. Da. Kako drugo pitanje? Hvala što nemate više pitanja. Ako nekoga zanima nešto literature, može doći naprijed pogledati na akciji. Ja bih se još jednom od srca zahvalila profesoru Blaževiću što ste odvojili vrijeme za nas i što ste nam jedno zaista poučno predavanje. A sve mlade koji su dvorani, ja bih pozvala sutra je naša redovna misija da se ljubav dogodi i evo sve ovo što je Fra Josip pričao, sine sjeti se tko si i vi dođete, mi ćemo zajedno moliti za ljubav, nisu nam potrebni nekakvi drugi putevi. Hvala na pozornosti i ljubav.